Izvadi med, a nemoj slomiti košnicu. Neće u nečemu biti blagosti, a da ga ona neće ukrasiti, niti će se ona iz nečega istrgnuti, a da ga to neće unakaziti. U obraćanju je neophodna nježnost, vedar osmijeh na licu, lijepa riječ. Ovo su skladna odijela sretnih. Ona su svojstva vjernika koji je poput pčele koja jede lijepo i proizvodi lijepo. Kada se spusti nad svijet, ne slomi ga, jer Allah daje za nježnost ono što ne daje za grubost. Postoje ljudi koji kada prilaze, drugi ispružaju vratove da bi ih bolje vidjeli. U njih upiru pogledi, pozdravljaju ih srce i prate duše, jer su omiljeni zbog svoga govora, uzimanja i davanja, prodaje i kupovine, susretanja i ispraćanja, sticanje prijatelja i umijeće koje posjeduju i razumiju plemeniti i dobri ljudi. Oni su uvijek okruženi grupom ljudi. Ako su prisutni, veselo i druževno, ako su odsutni, raspituje se za njih i čini se dova. Bdjeli smo dok je društvo spavalo, a noć je brzo prolazila. Bio sam nov u društvu sa svakoga stanovišta. Ovi srećnici imaju ustav morala čija je parola kako Allah uzvišeni kaže: zlo dobrim uzvrati, pa će ti dušmanin tvoj odjednom prisni prijatelj postati. Sura Fusilet, 34. ajet. Oni apsorbiraju pakosti svojim razdraganim saosjećajem, toplom blagošću te nevinim praštanjem. Nastoje zaboraviti učinjeno im zlo, a pamte dobročinstvo. Pored njih prolaze ružne riječi, a ne ulaze im uši, već odlaze daleko, bez povratka. Oni su u rahatluku, ljudi su od njih sigurni i mirni. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: Musliman je onaj od čijeg su jezika i ruku mirni ostali muslimani, a vjernik je onaj kome su ljudi povjerili život i imetke. Allah mi je naredio da obilazim onoga koji mene ne obilazi, da oprostim onome koji mi nepravdu čini i da dajem onome koji meni ne da. Uzvišeni Allah kaže: koji srdžbu savlađuju i ljudima praštaju. Sura Ali Imran, 134. ajet. Ovi su obradovani brzom nagradom sadržanoj u smirenosti, Allahovoj milosti i spokoju. Onaj ko živi u miru sa ljudima, spasio se njihovih obitelji i spava zadovoljan i radostan. Obraduju ih velikom nagradom na drugom svijetu u blizini gospodara koji neizmjerno prašta. Uzvišeni Allah kaže: u dženetskim baštama i pored rijeka na mjestu u kome će biti zadovoljni, kod vladara svemoćnoga. Sura Kamer, 54. i 55. ajet.